Dragi prijatelji, nalazimo se na jednom krajnje posebnom mjestu. Ova ljepota koju gledate i koju slušate nije park, nego je gradsko mezarje u Louisville, rodnom mjestu u kome je živio i stasao veliki sportista, jedan od najvećih sportista svih vremena, legendarni Muhammed Ali. I evo, došli smo na ovo mjesto da posjetimo njegov mezar. Ali ono što možete primijetiti jeste ova ljepota, ovaj mir i tišina, kao da se nalazimo u nekom prelijepom parku, jer mezar je uređeno poput parka. Eto, dakle, kad dođete u Louisville, obavezno posjetite jednog čovjeka koji je pokazatelj priče da je moguće da jedan čovjek promijeni svijet, odnosno da pokrene muslimanske mase, a Muhammed Ali je uspio to uraditi. Evo, upravo ovdje je naša ekipa iz Bosne koja nas je dovela na ovo mjesto. Dakle, lako vam je naći odmah pored jezera u Louisville. Nalazi se, dakle, mezar tom našem velikanu. Kako ćete ga naći? Lako. Ovdje odmah s ove strane, desno. Znači, imate obilježje i možete doći do obilježenog mezara. Dakle, ovaj čovjek, Muhammed Ali, vidite, je bio na usluzi ljudima, na usluzi insanima, i ovo je spomenik posvećen njemu, njegova velika izreka, a njegov mezar se u stvari nalazi ovdje, upravo ovdje, znači malo niže, ovo gore, znači spomenik, vidite ovdje. Nismo mi jedini ljudi koji dolaze ovdje u Muhammed Ali, a vidite da i drugi ljudi dolaze, drugi narod, dodaju poštovanje po velikom čovjeku. Muslimani, nemuslimani, svako ko cijeni kvalitet, svako ko cijeni veličinu, naprosto dolazi ovdje do ovog mezarja i evo vidite, imate stepenice, čak i Meksikanci. Naravno, okrenuto u pravcu kibli. Evo ga, Muhammed Ali, 17. januar 1942. 3. jun 2016. Veliki prijatelj našeg rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića, veliki prijatelj Bosne i Hercegovine, čovjek kojeg je naš narod s oduševljenjem, dakle, gledao njegove nastupe, stare nane, stare dede, upola noći bi ustajali, okupljali bi se u salima da gledaju njegove mečeve, dakle, njegove sportske nastupe. Ali evo, kao i svaki čovjek, ima početak, ima kraj, tako i ova veličina jednostavno je došla i prošla. A mi ćemo mu ovdje sada proučiti jednu fatihu u znak zahvalnosti za sve što je uradio. Ne samo za sebe, za svoju porodicu, za Bosnu i Hercegovinu, nego i za sve muslimane u čitavom svijetu. Svima je digao ponos i dostojanstvo, ali u suštini i za sve dobre ljude na planeti Zemlji, jer je pokazao kako jedan obični dječak može postati izuzetno, izuzetno veliki čovjek. Jedno vrijeme je govorio najveći čovjek, a onda se prebacio, shvatio je da je griješi i onda je počeo govoriti samo Allah je najveći, što je jedna zaista, zaista velika istina. Evo, to je mezar, uređeno mezar je, i ovdje gore imate spomenik, dakle, sa njegovom izrekom. Kao što vidite, na mezarju nije sačuvano njegovo izvorno ime pod kojim je rođen i upisan rodni list, sve je to promijenio, tako da pojedinci koji ga nazor zovu onako kako se u početku zvao, a ime koje je sam promijenio, u stvari, a naprosto samo demonstriraju silu i svoje prazne želje u kojima žele da su stvari drugačije nego kako u suštini jesu.
Pa eto, živi bili, bilo da ste u Bosni, bilo da ste ovdje sa nama na mezarju Muhammed Alija, proučite Fatihu ovom velikom insanu, Bog vam dao svako dobro. Esselamu.